nasz grad, lepie nasz grad, o, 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 lepie nasz grad, o, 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 o. Nisam planirao, ali ovaj video filmić zaslužuje autorski komentar. U zadnjih godinu dvije svašta sam snimao, no ni jedan od videa tako jednostavno, glatko, čak s posebnim zadovoljstvom nije nastao kao što je ovaj. Jedna reče, ma znaš, mi smo ti žene jednostavne. E pa nije baš da ste jednostavne, vrlo ste složena bića, ali valjda baš zbog toga ste jedinstvene. Žene su zakon. Lijepe žene prolaze kroz grad. Ja sam žena, žena što voli, žena ko druge. Žene! Žena sam mare, volim žene! Nema sumnje, lijepe su za. Žene su tople, žene su ukras prirode. Žene su ženstvene, žene. Hello, jel to ide odmah uživo da ja ispratim? Ako ne, veliki pozdrav svim zaničanima i zaničankama. Pusa za sve, ja sam Ivana. Ćao! Zaničankama veliki pozdrav iz Sunčane Zenice od sestara Lide i Alme. Eto. Bye. Poslušajte ovo. Ljepši pozdrav nećete čuti. Koliko vidim i čujem, vi snimate film o zeničankama. Pa, brate, s pravom. I jesu prelijepe, i jesu zaslužile. Naš grad je divan i ja ovim putem pozdravljam sve naše zeničane. Drago mi je da se snimamo ovdje na našem kamenom mostu, dok imamo ovo čudo prirode, sunce i mjesec u pozadini. Iza nas. Dobar dan. Ja sam Mirjana Čuže i veliki pozdrav za svoje drage Zeničane. Volim vas. Ja sam koji uvijek u žurbi. Ljubi vas, Nina. Ćao. Dobar dan, moje ime je Amira Serajlić. Sutra mi je rođendan i već sam dobila cvijeće. Još jedna napomena. I nisam slučajno baš ovdje na željezničkoj stanici. Davno nekada na važnim ulaznim vratima u grad. Ovaj film nije samo galerija lica zeničanki. One su i vodiči. One će podsjetiti zeničane, a putnika namjernika upoznati s nekim karakterističnim i osebujnim čarima Zenice. Zdravo, ja sam Željka. Mi smo u Zenici i ako neko nikad nije bio u ovom gradu, ja vas pozivam da dođete da vidite ovu prelijepu panoramu. Dobrodošli u ulicu Jurana i Hrta. Sretan sam što živim baš u ovoj ulici. Vjerovatno niste znali da se o Juraju Neidhartu izučava na mnogim arhitektonskim fakultetima diljem svijeta. Ovi ošovi su primjer humane gradnje, kako je se nekad trebalo graditi prije nego što su ljude stavili u visoke nebodere. Pogledajte, zar nije mnogo ljepše ovako živjeti? Ja sam Šabić sada. Ja sam Duda Šabić, rođena Zeničanka. Inače, ponosna na svoj grad i na ovo zdanje iza naših leđa, naše narodno pozorište. Svaki put kada prošetam Papirnom, oduševim se ljepotom ove prastare zgrade, bivše tvornice papira u našem gradu. Želja mi je da se ova zgrada jednog dana rekonstruiše, odnosno restaurira i da postane turistička atrakcija našeg grada. Nalazimo se u ulici Vojvodića put. Ova žuta zgrada iza mojih leđa se zove Hađinica. Njen projektant, arhitekta, Zvijezdan Turkić joj je dao takvo ime,
u želji da se ne zaboravi da je nekad na ovom lokalitetu bila česma koja se zvala Hadžinica. Malo je toga u Bosni što je nazvano po ženama. Pa onda uvijek razmišljam da je ta Hadžinica morala biti baš neka posebna žena da se po njoj zove česma. U ovoj zgradi smješteno je udruženje poslodavaca Zenica. Ono broji negdje oko 150 članova, a značajan broj tog članstva čine žene. I za mene su i one posebne. I to je neka moja veza, one posebne Hadžinice iz prvog dijela priče i ovih žena koje rade u našem udruženju. I šta na kraju reći? Ova naša lijepa Zenica je uvijek imala posebne žene, u svakim vremenima. I ja bi njih sve nazvala Hadžinica, bez obzira na to kako se one zovu. Ankica, Amela, Sonja, Sabina, Marija, Mensura, nebitno. Zdravo, ja sam Dženeta, a ovdje iza mene vidite najstariju kino dvoranu u Zenici, koja nažalost već dugi niz godina više nije u funkciji. Veliki pozdrav svim Zeničanima, ma gdje bili, iz jednog lijepog, prelijepog naselja u Bavnoj Rijeci koji pripada ovom prelijepom gradu. Ćao! Ja sam Anita, rođena Zeničanka koja trenutno, nažalost, živi vani, ali veliki pozdrav od nas za naše Zeničane i Zeničanke ovdje iz Travničke ulice. Zenica je, prema nekim statistikama, najzeleniji grad bivše Jugoslavije. Trenutno mi se nalazimo u ulici Rejsa Čauševića. Stari Zeničani znaju je kao ulicu Šolajna. Ulica je karakteristična po tome što ima drvored s obje strane. Znači, s jedne strane ulice nalaze se drvored potana i breza, s druge strane su breze i crnogorično drveće. U ulici se nalaze objekti, takozvani ješovi, to su objekti sa 4 stambene jedinice koji su okruženi zelenilom. A između dvije ulice nalaze se zelene površine, takozvane kvartovske zelene površine. Zenica, osim ove ulice, ima još ovakvih ulica u gradu. Znači, to je grad koji obiluje zelenom. Dragi Zeničani, ovo vam je Blatuša. Mi jesmo na kraju grada, ali eto, voljeli bi da što više Zeničana dođe, prođe i obiže i naš Blatuša. Pozdrav, Amela Lovrić. Ovo je željeznička stanica u Zenici. Izgrađena je prije nekih 70-ak godina. Nekad smo je jako puno koristili i mogli smo vozom da odemo u svaki veći grad bivše države. A danas, nažalost, možemo samo do Sarajeva, a željeznička stanica služi samo za teretne vozove i kao parkiralište. Ja sam Svjetlana Ceca. I nek ste došli u naše lijepe crkvice. Pozdrav! Dobar dan, ja sam Velida Kulenović i pozdravljam sve. Sav moj profesionalni život na neki način odvija se između ove dvije lamele, pogotovo u ovoj lameli koja na neki način obilježa Zenice, lamela, stadion, Bilino polje, Kamberović polje, dakle nekako sve su to prepoznatljivi znaci Zenice. Ja sam Blaženka Udiljak, inače bi Bilino poljka. Sad živim na Maokušnicama. Mlađim generacijama je vjerovatno vrlo teško zamisliti da je ovom trasom išla Kamberlisana cesta i Čiro, a danas je moderna magistrala. Pozdrav generaciji koja se sjeća Čire. Drago mi je što se snimam baš na ovom mjestu, na ovom kružnom toku Pišća, gdje je nekad bio most. A ovo je kuća u kojoj sam odrasla, koju sam rođena, odrasla, školovala se. Tu sam išla u ekonomsku školu, a danas i radim tu. Tako da sam i srcem, i poslom, i životom vezana baš za ovo mjesto. U ovoj kući je bila nekad Hamdina pekara. Hamdo je bio moj dido. Cijeli život sam u Zenici, živim ovdje. Djeca su mi ovdje, hvala Bogu, i može se ovdje živjeti. Ako se voli, ako se srcem vezan, ako znaš šta hoćeš u životu, ako nisi neki prevelikih zahtjeva i ako nisi pohlepan, može se ovdje lijepo živjeti. Radnica sam Gradske biblioteke Zenica i ovom prilikom
vas pozivam da se učlanite u našu biblioteku, a ujedno ću iskoristiti priliku da svim svojim, odnosno našim sugrađanima, čestitam rođendan ovog grada. Svjetlana, ovo je naša gimnazija. Ove godine slavimo 50 godina od završetka 4. razreda gimnazije. Jasna. Rođena sam Zeničanka i vrlo ponosna na to. Kočeva najljepši dio grada, a ja sam ponosna što sam upravo rođena u tom dijelu grada. Naravno, svi ostali dijelovi grada su prelijepi, na primjer naš lijepi bulevar. Pa zar može neko zaboraviti one lijepe djevojačke dane kada smo tu šetale, našminkane, dotjerane u haljinicama, ne bili se sreli sa svojom prvom simpatijom ili ljubavi. I naravno, sad je to lijepo sjetiti se i oživiti ta lijepa sjećanja. Radim na Zelenoj pijaci, kako vidite, ovo je moje radno mjesto koje ja volim i dugo godina sam tu i uživam u ovom poslu. Šta da vam kažem, lijep je ovo poslu, imate veliku komunikaciju sa narodom, što ja najviše volim i što zbog toga najviše volim ovaj posao. Pozdravljam sve Zeničane i Zeničanke. Iza mene je moja škola, Ivan Goran Kovačić, nekadašnja. Dobar dan, ja sam Amela Čurković. Živim u ovom betonskom čudu koji se zove Kineski zid i zato moj poseban pozdrav svim koji žive u malim kućama. Mala šetnja kroz Zenicu, danas je Čimburijada. I ovaj lijepi dan posvećujem lijepim damama, Zeničankama, da izađu malo da prošetaju lijepim gradom. Ja sam Fatima Kurbegović. Želim da vas podsjetim da je naš grad još uvijek lijep, još uvijek ima svoje Kambirovićevo polje i lamelu koja se vidi iza mene, kao i mnogo drugih ljepota koje mi svi volimo. Ok, ja sam Sunčica Beogradlija, Zeničanka i dobrodošli na Čimburijadu, kao i svake godine. Dobar dan, ja sam Dijana Ređić, rođena Miličević, rođena Zeničanka. Slavimo Čimburijadu kao i proteklih 30 godina, na najljepšem mjestu u Zenici. Ja sam Alisa, danas smo pri udruženje Jalije. Danas slavimo prvi dan proljeća i slavimo Čimburijadu. Ja sam Hadžira Dračo, predsjednica udruženja žena Jalije. Danas smo ovdje u društvu sa ženama iz Živjenica. Tradicionalno već ide svake godine. Lijepo se družimo. Ja sam od mana mu dala. Eto je jedan Pozdrav. Pozdrav, usav. I od mene, usav. Svim dragim prijateljima. Širom svijeta. I Zenice. I Zenice. Iz grada našeg divnog, lijepog. Ćao Raja, ja se zovem Gordana, Zeničanka sam. Koristim ovo lijepo sunčano vrijeme za šetnju kroz Kamberovića polje. Izađite i vi. Dobar dan, ja sam Berjana Ačkar i nalazim se u Zeničkom Central Parku ili Kamberovića polju. Zdravo, zovem se Amela, lagana šetnica s našom Zenicom i pozdrav za sve Zeničane i Zeničanke. Isto tako pozdravljam sve naše dobre Zeničane, Zeničanke. Juče smo bili malo obišli ovdje kad je bila Čimburijada, a to vjerovatno fali mnogim tamo koji su dijaspori. I pozdravljam sve one koji su dijaspori i topli pozdrav i poljubost. Prijatno, hvala najljepše. Drago mi je da si tu inicijativu napravio da se Zeničanke na neki način pojave, makar i odvojeno, ali hajde da napravimo da se mi negdje zajedno družimo. To bi mi se puno više svidjelo. Nalazim se u jednom ljepšem dijelu grada gdje svake godine procvjeta ovo divna mangolija i oduševljena sam cvjetovima i svom ovom ljepotom i beharom kojim smo okruženi. Ćao dragi Zeničani moji,
Evo me upravo sjedim na starom mjestu i tražim svoju mladost gdje sam provela, ali trenutno se samo sunčam, još je nisam našla, ali uspomene su tu. Volim vas sve širom svijeta. Ćao, ja sam Rožić Dragana. Evo, stiglo nam je proljeće. Mi smo u ovom predivnom, predivnom parku u Zenici. A šta drugo da vam kažem, uživajte ovome suncu, ovoj ljepoti. Šaljem vam mnogo, mnogo lijepih pozdrava. Zdravo, ja sam Selma Čosić i evo upravo se vraćam s probe jedne nove predstave koju će, vjerujem, Zenica mnogo voljeti i koju preporučujem. A to je predstava Šta je muškarac bez brkova. I topla preporuka od mene, jer već čitače probe su nama urnebesne. Grlim vas, ljubim vas sve i puno pozdrava. Ćao! Šetamo po ovom lijepom proljetnom danu, a dole je moj dragi muž koji ne zna da ja ovo snimam i stoga mu šaljem topli proljetni poljubac. Dobar dan, sam Mirej Mamović. Pozdrav svim Zeničanima i Zeničankama gdje god da su. Dobar dan, ja sam Gordana. A slažite li se vi sa mnom da su Zeničanke prelijepe? Obzirom da radim na Univerzitetu u Zenici, ovim putem želim da pozdravim sve Zeničanke, a i one koje se osjećaju tako dok studiraju u ovom gradu. Lijep pozdrav. Ja sam Aida Kojskić, trenutno penzionirka i vrlo mi je ugodno u toj ulozi. Dosta sam se naradila. Gdje si, što ima? Evo, ja sam dobro, što i tebi želim. Zdravo, ja sam Amela, dijete grada Zenice, danas žena grada Zenice i obilježavamo Dan Narcisa. Pozdrav Zeničanka. Ovaj lijepi dan želim da uputim svim Zeničankama i Zeničanima. Nasreta, pijaca, divan dan šenje. Ćao, čao, vidimo se možda i uživo, a danas svakodnevna šetnja. Ćao, čao. Evo, ja upravo završila sa poslom, idem svojoj kući, moji me naravno željno očekuju, svako dobro želim svim Zeničanima. Vesna Miličević, rođena Zeničanka, ovim putem vas pozdravljam i želim vam što više lijepih i sunčanih dana. Dobar dan. Lijepi pozdrav svima sa Odmuta, ja sam Senjka. Bravo, ja sam Elma Avdić. Žurim, uhvatili ste me na pauzi. Prijatno. Renata, pozdravljam sve Zeničane, ma gdje da su, a posebno Zeničane. Ćao. Svim građanima želim svako dobro, zdravlje, sreću. Pozdrav svim mojim Zeničankama gdje god da su. Ivana, čao. Nažalost, ostala sam bez posla, ali to nije razlog da život ide dalje. Bitno je da sam živa i zdrava, a to želim i našim dragim Zeničankama. Zovem se Jelena. Pozdrav svim Zeničankama. Želim vam svako dobro da uživate u ovom divnom proljeću i ovom našem lijepom gradu. Na ovom lijepom danu pozdravljam sve Zeničane. Ja jesam penzionerka jedno 15 godina i nadam se da ću bar još toliko biti u penziji. I sve vas pozdravljam i želim vam lijep sunčan dan. Pozdrav. Safa Ganović Pašić. Veliki pozdrav svim Zeničanima širom svijeta. Volim vas sve. Ćao, ja sam Đana. Obzirom da svi kažu pozdrav svim Zeničanima iz Zenice, ja ću reći pozdrav svim Zeničanima koji se nalaze u Švicarskoj. A obzirom da moj snimatelj voli Italiju, onda pozdrav svim Zeničanima koji se nalaze u Italiji. Ja sam Velkisa i ovo je moja porodica u jednoj maloj svakodnevnoj šetnji. Čemu ja?
se, naći će se koji nestaje. Naći će se, grlim vas, ljubim vas sve. Žene su stvarno. Jesam li bio u pravu? Nekoliko danas pitanja po Zenici potvrdilo je da su žene s Venere, muškarci sa Marsa. Pozdrav svima!